Dobro. Kažu da možemo početi, konačno početi. Masku skidam samo zato evo, da mogu jasnije govoriti. Evo, dobro večer svima, dobrodošli. Samo da se podsjetimo, znači svi koji imate maske, slobodno ih stavite. Razmak smo već predvidjeli više manje da to bude onako u skladu sa uputanim mjerama našeg stožera. Pa evo, dobrodošli na ovaj 13. po redu, takozvani križevački triptih, kojeg dijelo Marin organizira povodom proslave i dana Svetoga Marka Križevčanina. S moje strane, dobrodošli. Već samo da to nije takozvani, to je pravi križevački triptih, koji evo, jubilarno 13. puta danas održavamo. Znači, dobrodošli na ovaj jubilarni 13. po redu, a to je zapravo naš doprinos, dijaloški doprinos dijela Marijinog pokreta Vukovara danima proslave Svetoga Marka Križevčanina ovdje. Proslava se skoro malo više od 3 tjedna odvija. I ove godine je vrlo neobično, rekao bih u jednoj koincidenciji, sinergije, tema odabrana. Naime, kad smo se našli prije nekih 3 mjeseca da u razgovoru što bi mogli ponuditi na triptih koje smo imali do sada, filozofske teme, umjetničke, znanstvene, gotovo sva područja ljudskog djelovanja, onda smo rekli kako je krenula ova pandemija koronavirusa, pa naš zajednički dom je ugrožen. Idemo posvetiti ovaj križevački triptih brizi o zajedničkom domu. Također na temelju enciklike Pape Franje Laudato Si, koji upravo nosi taj naziv. I znate što, kad smo se pojavili kod župnika u Križevcima koji organizira cjelokupnu proslavu, onda kao da smo kamenčiću mozaik stavili. Naime, cjelokupna proslava je posvećena upravo brizi o zajedničkom domu, tumačenju i iščitavanju enciklike Laudato Si. I onda smo bili doista sretni da je nastala ova sinergija koincidencije. Evo, kao što je Zdenko rekao, ovoj posebnoj godini posvećenoj enciklici Laudato Si, koju je Papa Franjo objavio prije 5 godina, obilježavamo i 100. obljetnicu rođenja Chiare Lubich, te velike ličnosti 20. stoljeća, žene dijaloga na svim razinama, utemeljiteljice pokreta Fokolara, a danas i službenice Božje, koja je zacrtala nove putove na mnogim područjima ljudskog znanja i duha. Novi duhovni put proizašao iz karizme koju je Bog darovao, poznat je i kao duhovnost zajedništva. Pa evo, danas imamo među nama naše goste, gospođu Dinu Perko, gospodina Nenada Maljkovića i gospodina Zorana Pursu, koji će nam i na kraju, naravno slatko na kraju, obitelj Fabijan, Dijana i Petar Fabijan, koji će iznijeti svoje iskustvo na tu temu. A evo, zamolila bi novinarku i Fokolarinu, gospođu Džinu Perkov, da nas uvede u njezino večerašnje izlaganje. Evo, Džina, izvoli. Hvala lijepa. Možemo se na početku odmah upitati kakva je poveznica između lika i djela Chiare Lubich i brige za zajednički dom, ekologije i duhovnosti zajedništva. Možda se može to naslutiti iz nekoliko rečenica enciklike koje sam izvukla iz raznih ulomaka i sada ću vam ih pročitati. Kaže, ljudski se život temelji na 3 tijesno povezana i isprepletena odnosa. S Bogom, s bližnjim i sa zemljom. Sam materijalni svijet govori o Božjoj ljubavi, o njegovoj bezgraničnoj naklonosti prema nama.
Briga za okoliš mora biti združena s ljubavlju prema ljudskim bićima i nepokolebljivoj predanosti rješavanju društvenih problema. Ako se vanjske pustinje šire u svijetu zato što su unutarnje pustinje postale tako goleme, ekološka kriza poziv je na duboko unutarnje obraćanje. Ekološko obraćanje koje je potrebno da bi došlo do trajne promjene ujedno je obraćanje zajednice. I na kraju, cjelovita ekologija sastoji se i od jednostavnih svakidašnjih gesta kojima prekidamo logiku nasilja, iskorištavanja i sebičnosti. Sveti Papa Ivan Pavao II. Prepoznao je da je upravo ljubav nadahnjuća iskra svega što se čini pod imenom okolara. A ta je iskra zaiskrila, da tako kažemo, na samim početcima pokreta u Drugome svjetskom ratu. Bog te ljubi neizmjerno, rekao je mladoj učiteljici Chiari, njezin kolega svećenik, potaknut njezinom velikodušnošću. I ta je rečenica u njoj pobudila nove radosne spoznaje. To Bog me ljubi, Bog ljubi tebe, tebe, svakoga, Bog je ljubav. To je jedno veliko otkriće, je obasjalo cijeli njezin život, život njezinih prvih sljedbenika. Govorili su o tome svima koji su susretali. A biti ljubav, ljubiti Božjom ljubav za svako ljudsko biće, tako su mogli odgovoriti na neizmjernu Božju ljubav koja je mijenjala njihove živote. Eto, i upravo je ta ljubav zakon života i svih odnosa u stvorenom svijetu. Ili odnos s okolinom neodvojiv je od našeg odnosa s drugima i s Bogom, kaže enciklika. Dakle, unutar svih odnosa prisutnih u stvaranju, Chiara opaža da je ljubav i imanentni zakon prirode, taj kvalitativni čimbenik koji regulira odnose između prirodnih elemenata. I kada je ona u ljeto 1949. godine iz svog rodnog grada Trento u Italiji otišla na odmor u Dolomite, u tom predivnom prirodnom okruženju doživjela je snažno mistično iskustvo. Bog joj je dao vidjeti sve stvorene, sve odnose iz njegove perspektive. I odmah je uočila njegovu nazočnost ispod stvorenoga. O tome je napisala. Imala sam dojam, možda po posebnoj Božjoj milosti, kako nasućujem Božju nazočnost ispod stvorenoga. Borovi su bili potlačeni suncem, otočići su se blješteći slijevani slapovima, stratinući se i drugo cvijeće kao i nebo, bili su u radosti zbog nadolaska ljeta. No mnogo je snažnija bila vizija sunca koje se nalazilo ispod svega stvorenoga. Vidjela sam kako na neki način Bog sve podržava i svime upravlja. Zatim, stvari su bile sve međusobno povezane ljubavlju. Sve, da tako kažemo, zaljubljene jedna u drugu. Zato se potok ulijevao u jezero iz ljubavi. Bor se uzdizao pokraj drugoga bora iz ljubavi. I nadalje, ja sam stvorena na dar onome koji je uz mene, a onaj koji je uz mene, od Boga je stvoren na dar meni, kao što je Otac u trojstvu sav za Sina, a Sin sav za Oca. Na zemlji je sve u odnosu ljubavi sa Sinom, svaka stvar sa svakom stvari. I zaključuje, potrebno je biti ljubav kako bismo pronašli zlatnu nit među stvorenjima. Tako je pisala Chiara.
i to integriranje vlastite slobode u tu dinamiku ljubavi koja proživa sve stvoreno, omogućilo je Kjari uočiti trojstveni trav u stvorenome i pronaći konačni cilj sve prirodne stvarnosti. Ona piše, sva stvorenja u svemiru koračaju prema jedinstvu, prema Bogu, kako bi se pobožan svemila, a to se događa po čovjeku, malom stvaranju u minijaturi. Dakle, Kjara svača kako se po Isusu napuštenom i uskrslom, koji je pobožanstvenio svaki detalj stvarnosti, čitav svemir kreće prema Bogu, kako korača prema svom sudjelovanju u božanskoj stvarnosti. Zapravo, Sin Božji svojim je udjelovljenjem posredstvom materije preobražene u Euharistiju otvorio put prema Bogu, prema pobožanstvenjenju svemira. I u toj je perspektivi čovjek svojim djelovanjem pozvan biti suputnik koji vodi prirodu na njezinu putu prema Bogu, koji ju prati prema ostvarenju Božjega plana nad njom u punini. Kaže Kjara, prema svemu se treba ponašati ljubavlju oca prema sinu. Kakvog li širokog srca i kakvog osmijeha Božjega nas stvoreno kroz naše oči. I zaključujem, Kjarin put za oblikovanje zrele ekološke svijesti je dakle ljubav. Potrebno je steći perspektivu zajedništva među nama, s Bogom i sa stvarima. I preobrazbe koja u svakome potiče i budi mističnu dimenziju ljudskog djelovanja. No, Kjara nije bila samo teoretičar, kada tako kažemo, nego je sve te stvarnosti koje je Božja milošću spoznala, vjerno živjela u svome životu, potaknula je mnoštvo ljudi u čitavom svijetu da ih primijene i tako preobraze svoj život i život mnogih. Iz toga su proizišli brojni doprinosi raznim znanstvenim disciplinama oko kojih se okupljaju stručnjaci, kao što je Eco One na području ekologije, spomenuću i također ekonomiju zajedništva, pedagogiju zajedništva i sport MIP koji imamo ovdje kod nas. U svima njima istaknuta je pozornost na okoliš. Zatim aktivnosti mladih i djece često su vezane uz brigu za okoliš. Pa tako imamo takozvane ekološke akcije, uklanjanje otpada, a posebno bi istaknula projekt djece pokreta Pokolara cijelog svijeta pod imenom Svijet bez gladi. Na kraju bih željela se samo osvrnuti na nekoliko Kjarinih poticaja kojima nas je učila kako živjeti u jednostavnosti svakodnevice. Ja bih se usudila reći duhovnu ekologiju ili kako integrirati tu vlastitu slobodu u dinamiku ljubavi. Mene su se, evo, baš osobito dojmili te misli, baš su mi pomogle. Na primjer, kaže Kjara, moramo biti poput svijeta koji iz zemlje uzima samo onoliko hrane koliko mu je potrebno. Zatim, svakoga brata koji nam se približi, ljubimo onako kako ga Bog ljubi. A budući da živimo u vremenu, ljubimo bližnjega jednoga po jednoga, ne zadržavajući u srcu ostatke osjećaja prema bratu kojega smo susreli minutu prije. I onako u svima ljubimo istoga Isusa. Naš najvažniji čin jest sačuvati čistoću Božju, to jest sačuvati u srcu onakvu ljubav kakvom Isus ljubi. Da bismo bili čisti, ne treba lišiti srce i prigušiti u njemu ljubav. Treba ga raširiti prema Isusovom srcu i ljubiti sve. Pa kao što jedna sveta hostija od milijardi hostija na zemlji dostaje da bismo se nahranili Bogom,
Tako dostaje i jedan brat, onaj kojeg je volja Božja stavila uz nas, da bismo se pričestili čovječanstvom koje je mistični Isus. Evo i na kraju, ne dopustimo da nas zaustave poteškoće koje nesumnjivo postoje i koje će uvijek postojati. Već od svake prepreke učinimo odskočnu dasku za veću, dublju i istinskiju ljubav. Hvala lijepa. Hvala Jenny za lijepu duhovnu pobudnicu večerašnjeg dijaloga. Zorane, ti si znači, dobili smo jednu lijepu duhovnu pobudnicu ovog dijaloga o različitosti koja nas treba usmjeriti na onu doista zajedničku brigu o zajedničkom domu. Hvala Gina, a sada naš sljedeći predavač ili iznositelj zamisli je dr. Zoran Gusta, koji je voditelj projekta Cro Laudato Si, inače profesor na katedri za teologiju na Hrvatskom katoličkom sveučilištu u Zagrebu, dolazi iz Osijeka, živi u Zagrebu, sam da rekao, i možda najveći uspjeh, ponosni otac troje djece. Zorane, izvoli. Hvala. Hvala na lijepom predstavljanju, nisam se uspio izvući, nisam sam baš malo se pripremiti, ali ovoga, znamo to, mladika nije došao, ja se srdačno pozdravim, zahvaljujem na pozivu i počet ću s jednim vrlo poznatim citatom. Hvaljen budi, Gospodine moj, po sestri našoj majci zemlji koja nas uzdržava i nama upravlja i izvodi plodove razne i šareno cvijeće i travu. Znači, ovo je početak Franjine molitve ili pjesme, iz koje je vidljivo upravo ovo, sudi u sreću što ste vi, Gina, govorili. Dakle, iz koje je vidljivo da je u središtu njegovog razumijevanja svijeta jedna druga dinamika. Ne da je čovjek u središtu, nego je taj odnos prema Bogu, a onda i prema prirodi. Ovdje je zanimljivo što često sam puta molio tu pjesmu i pjevao i tako dalje, ali tek čitanjem zapravo ove enciklike sam vidio nešto sljedeće, još ćemo pročitati. Dakle, hvala, Gospodine moj, po sestri našoj majci zemlji koja nas uzdržava i nama upravlja. Dakle, ovdje se radi o jednoj promjeni perspektive. Dakle, iz antropocentrizma nas poziva da se izvučemo gdje čovjek nije u središtu, nego je zapravo čovjek ovdje prema knjizi postanka zapravo upravitelj. On je u vrtu za koji je zaražen da brini. A taj vrt nas uzdržava i nama upravlja. Dakle, nikako nismo mi upravitelje, nismo mi tu da podložimo svijet. To je kriva teološka interpretacija koja je postala u prošlosti. Možda neko danas već tako misli. To je krivo. To papa jasno otvoreno govori. Dakle, ona nas uzdržava. A mi smo pozvani da se jednostavno vratimo na biblijski korijen, gdje smo mi ovdje u vrtu zaduženi za upravljanje. Papa Franjo u naslovu daje, ide još korak dalje, usudio bi se reći. Dakle, on kaže da je ovo enciklika o brizi za zajednički dom. Dakle, ne o upravljanju, kako da mi trebamo upravljati, nego o brizi za zajednički dom. Briga je sasvim jedna druga perspektiva. Dakle, brine kao što brine potrebno svoju djecu, majka za svoju djecu, prijatelj za prijatelju. Sasvim jedna druga dinamika nego da vi kao nekom poduzeću možda upravljate sa određenim brojem ljudi. Dakle, sve je uključeno i sve je povezano. O tome se radi. U latinskom izvorniku enciklike koristi se još, rekao bih, jedan pojam koji uključuje još širinu veću. Koristi se glagol kolo, iz kojeg potiče riječ kult. Dakle, radi se o brizi za zajednički dom, ali ako bi provodili iz latinskog mora, bi mogli upotrijebiti da se radi o obrađivanju, njegovanju,
zatim stanovanje, prebivanje, priziv, skrbi, ali i poštovanje. Dakle, o tome se radi u ovoj enciklici. Ja bih pokušao odgovoriti na dva pitanja u ovom kratkom izlaganju. Prvo je pitanje gdje smo mi sada po pitanju enciklike, po pitanju odnosa prema okolišu, i drugo pitanje što možemo učiniti. Ono gdje smo mi sada zapravo kao društvo, kao civilizacija, rekao bih, smo u nečemu što zovemo nekakva kasna, moderna ili postmoderna. Dakle, u jednim relacijama gdje ne postoje čvrsti autoriteti, gdje ne postoje nešto za što se čovjek može uhvatiti. Ne mora to biti samo kršćanski pokret. Bilo koja autoritet je, rekao bih, ovdje ugrožena. U tom smislu smo mi fragmentirano društvo i nemamo nekakvog čvrstog uporišta, i onda dakako da smo prepušteni sami sebi, i čovjek se hvata i određuje sebi kako upravljati svijetom, i nema tu nikakvih, rekao bih, pravila niti prave istine. Ono što možda na tragu Friedricha Nietzschea, koji govori da je istina zapravo ovisna o putu gledatelja. Dakle, kako Bog gleda istinu, to je istina. Dakle, to je jedan odmak, počevši, rekao bih, od novog vijeta, kao 15. stoljeća, koji se dogodio sve do danas. Dakle, to je naša, rekao bih, situacija gdje smo mi na neki način raskinuli s prošlošću, u kojoj se vraćamo, možemo reći, u kojoj nam je interesu napredak, koji je onda dakako obilježen ateizmom u 20. stoljeću, nihilizmom i našeg stoljeća, i u kojem vlada zapravo jedna ideologija, rekao bih, spoznaje i racionalnosti. Dakle, počeš od novog vijeka pa sve do danas, to se upravo dogodilo. Jedan veliki teolog iz 20. stoljeća, Romano Guardini, koji je umro 1968. godine u Minhenu, on kaže da je to zapravo nehumani čovjek. Dakle, čovjek kojim je u fokusu samo spoznaja i samo racionalnost i samo proučavanje zakona, a ne ono što je od srednjeg, dakle od novog vijeka izgubio čovjek, to je sposobnost divljenja, sposobnost doživljavanja svijeta, suživljavanja s njim. Dakle, on kaže, mi smo zapravo, ajmo reći, neko opće stanje društva, da smo mi nehumani ljudi, dakle, jer smo spoznaju stavili ispred doživlje. Zatim sljedeće što isti autor kaže je da naše inzistiranje na spoznaj nas je dovelo i do toga da smo mi suočeni sa velikom moći. I mi tu moć gotovo više ni ne možemo s njom upravljati. Dakle, ako pogledamo samo tehniku, tehnologiju, isti autor kaže da se događa, on to zove objektivizacija moći. Dakle, moć tehnike je toliko narasla da je nas nadišla i objektivizirala. Nešto slično govori i veliki filozof Martin Heidegger. Dakle, toliko je moć uznapredovala, odnosno moć tehnike, da ono je nekako zaseba neke entite koje nam upravlja. Može se tako pojem da neko nas osjeća, možda da smo vrijeme, možda koja računala, možda nepotrebno gubimo vrijeme. Dakle, to je to što taj autor govori u svojoj knjizi Konac novoga vijeka 1950. godine. I, dakle, zašto njega, sam je na njega pozvan? Zato što 1986. godine njegovo rad i djelo Želi proučavati, pisati doktorat, Jose Maria Bergoglio, današnji Papa Franjo. Dakle, on je nataknut idejama ovog autora, Romana Guardinija, i on je jedno vrelo, ne samo za današnji papa, nego za svetog Ivana Pavla II. 16. Romana Guardinija. Dakle, to napravio sam samo jednu paralelu da vidimo u kojem se stanju nalazimo, rekao bi duhovni stanje. Ako mi pogledamo više možda jedno materijalno, ne fizičko stanje, mi smo zapravo suočeni sa znanstvenim činjenicima polovice prošlog stoljeća koji kažu jednoglasno, dakle, da porast CO2 i drugih elemenata utječe na klimatske promjene. Ovdje je važno možda napomenuti da unazad, recimo, 10 godina su rađena velika istraživanja što znanstvenici govore o tome, i utvrđeno je da i klimatski znanstvenici, i znanstvenici iz društvenih područja, zapravo svi govore u prosjeku 98% u svojim radovima i tako istraživanjima, da doista je čovjek utjecao na klimatske promjene. Znači, ta možda neka ideja da se pojavi neki znanstvenik i govori su upravo na nešto dokazano, spada na razinu, što bi rekli u sociologiji, statističke pogreške. Dakle, 98% znanstvenika, ne samo klimatskih, jednostavno je to utvrdio. I
možemo reći, neki još sljedeći napredak u tom promatranju toga problema je da smo zapravo shvatili da to nije više samo pitanje klimatskih znanstvenika, da to je jedno veliko pitanje svih nas i društvenjaka, rekao bih, i filozofa i teologa, ali i svih drugih, dakle, ne znanstvenika, nego je to pitanje i kako ćemo mi urediti svoje lokalne zajednice, kako ćemo naše politike urediti. Dakle, to je postalo jedno pitanje koje se iz jednog usko, rekao bih, znanstvenog diskursa sada proširilo i hitno je da ga rješavamo. Dakle, imamo s jedne strane, ako pogledamo jednu duhovnu situaciju, nazovimo postmoderni relativizam, imamo s druge strane ovu situaciju da smo jednostavno ustvrdili da ako ovako nastavimo sigurno, dakle, ili postoje ogromni rizici da ćemo ugroziti, dakle, ne samo našu klimu, nego ćemo ugroziti našu ekonomiju, turizam i tako dalje. Što možemo učiniti? Rekao bih da pogledamo kršćanstvo i kršćanske pokrete, da se događa svojevrsno kršćansko buđenje po tom pitanju. Dakle, već tamo, 1989. Ekumenski patrijarh Dimitrije je proglasio dan molitve za stvorenje. Dakle, 1989. godine, 1. rujna. Zatim je Svjetski savez crkava, dakle Ekumenski svjetski savez crkava proglasio da bude od 1. do 4. 9. taj dan, da bude dan molitve za stvorenje. To je 2015. papa podržao, dakle, uključio se i podržava, kršćansku brigu za sve stvorenje. Ono što možemo učiniti je, ja bih jednostavno parafrazirao jedan veliki pokret koji je nastao kad je enciklika, on se zove globalni klimatski katolički pokret, koji obuhvaća u svome radu preko 9000 katoličnih organizacija. On je nastao 2015. kada je enciklika da pokuša utjecati na jedan summit o klimatskim promjenama koji se odvijao u Parizu iste godine. I tu jednu veliku peticiju je potpisalo za summit u Parizu, gdje su se okupili predstavnici svjetske politike, možemo reći, gotovo milijun katolika iz cijelog svijeta je potpisalo jednu peticiju. Dakle, 2015. je nastao taj veliki pokret. I oni imaju, možemo reći, u svojoj viziji jedno predloženo vrlo jednostavno rješenje što možemo napraviti, da tako kao kršćan što možemo napraviti. Tri stvari vam govorim. Prvo, možemo napraviti nešto na duhovnoj razini. Dakle, ovo što smo rekli, povratak biblijskim korijenima. Povratak tome da smo mi ovdje upravljati. Dakle, u jednom ovo što je Gina opisala, kako je Klara to, možemo reći, proživjela. Drugo je, dakle, da to možemo primijetiti u svojoj obitelji. Dakle, mi možemo promijeniti hoće li nama dirigirati tehnika, hoće li nama dirigirati konzumerizam ili ćemo mi biti gospodari. Znamo da u kršćanstvu smo gospodari ako dopustimo da s nama gospodari jedini gospodin. I treće je, kažu oni, dimenzija, znači imamo duhovna, životna, dakle u svakodnevnici, i treće javna dimenzija. Dakle, koliko će svi kršćani pokušati kreirati na neki način javne politike svako prema svojim mogućnostima. Dakle, hoćemo li uspjeti našim lokalnim zajednicama, kako kršćanci su u tome vrlo uspješni, da to je u velikoj karti svijeta koji žele postati zeleni grad u Europe i svijeta, to jest Europe, kako ćemo utjecati na lokalne politike, hoćemo li podržavati energetsku ili takozvanu zelenu tranziciju i tako dalje. Dakle, to su jednostavna, možemo reći, tri rješenja na koje su svi pozvani. Ono što smo mi na Hrvatskom katoličkom sveučilištu je pokrenuli, upravo to smo željeli odgovoriti na poziv Pape Franje i inicirali smo taj projekt koji zapravo zbog COVID-19 ne završava sljedeći mjesec, nego će završiti u ožujku sa međunarodnom znanstvenom stručnom konferencijom. Dakle, izlaz iz, možemo reći, iz krize za nas kršćane ili za kršćane je povratak Bibliji i povratak ovome, rekao bih, citatu koju ću budem na kraju još jednom pročitao, povratak jednom suživotu sa svijetom kojeg je Sveti Franjo, a vidjeli smo u ovim momentima i službenica Božja Kjara Ljubih živjela. Dakle, Sveti Franjo je mogao i pisati i ispjevati pjesmu Stvorila, jer je on već sada u ovom svijetu vidio kako je to svijet preobražen Božim očima. Dakle, to su ono što zapravo mi kršćani vježbamo.
Dakle, da svijet gledamo Božim očima. Kada svijet gledamo Božim očima, onda znam da sad ovo ovaj kukac ima neko svoje mjesto. Jel? I da možda nije baš na meni da mu presudim. Dakle, to je Sveti Franjo doživio. A on je to mogao, jer je bio u takvom bliskom odnosu s Bogom, da je mogao vidjeti tu širinu, a ta dubina ili širina vjere mu omogućava da vidi ono zapravo što ga tek očekuje, na sve očekuje. Dakle, on je, možemo reći teološkim rječnikom, eskatološki anticipirao i živio ono što nas sad sve očekuje. Dakle, on je već sad živio ono što, kaže Sveti Pavol, gledamo, mi gledamo. On to sad proživljava i onda drugačije vidi brata, vidi gubavca drugačije, vidi ne znam, vuka drugačije. Dakle, iz te perspektive zapravo sve drugačije. To je ono što nas na Sveti Franjo poziva. Usput, ono što, baš nedavno sam otkrio da ovaj autor koji je inspirirao encikliku, ili jedan od onih koji je inspirirao encikliku, Romano Guardini, njegov omiljen svjetac je bio zapravo Sveti Franjo. Dakle, kao da se nekako sve poklapa, dakle, sve ima svoje mjesto. Dakle, ono gdje se uvijek možemo vratiti je dakle, na to što je Sveti Franjo proživio i što, jel, vidjeli smo Chiara Lubich u ovim tekstovima, da vidimo da smo mi dionici ovoga svijeta pozvani da za njega brinemo, ne samo upravljamo. Kako kaže ovaj citat s početka, hvaljen budi gospodine moj za posestri našoj majici zemlji koja nas uzdržava i nama upravlja i izvadi plodove razne i šare na svijeći pravo. Hvala. Puno hvala dr. Zoranu Tuzi za ovako nadahnuti govor koji nas je uveo u temu. Ovog trenutka posebno pozdravljam vladiku Križevačku koji nam se pridružio, Milana Stipića. Evo sve nas online ovaj prijenos. A sljedeći govornik, odnosno osoba koja će razgovarati, kako je rekao, sa svima nama, je Nenad Marković. On je permakulturni dizajner, kao takav, i društveni poduzetnik, prevoditelj s engleskog jezika, fascinator učinkovite suradnje, posebno u virtualnim timovima, međunarodni koordinator projekta Reconomy, rođen u Puli, živi u Zagrebu, a možda najveći uspjeh, otac tri odrasla sina. Je li tako? Zorane, rado što je prekođen tvoj razgovor. Ne. Dobra večer svima. Dakle, ja bi prvo htio objasniti da sam ja ovdje došao zbog dijaloga. Inače ne predajem i obično kad sam u ovakvoj situaciji razgovaram. I pozvan sam na ovaj skup zbog onoga što jako cijenim kod Fokovara, a to je vaših pet dijaloga. I s obzirom na okolnosti, i vidim da smo svi lijepo zasjeli, ja bih prvo htio provjeriti ovako čisto dizanjem ruku koga sve imamo u dvorani. Pa me zanima prvo, ima li neki povjesničar u dvorani? Povijesničar. Nema. Dobro, to me zanima zato što je meni povijest hobi, zabava. Hobi čitati povijest, o povijesti i gledati dokumentacije o povijesti i tako dalje. Druga stvar. Ja sam u 57. godini. Tko je u dvorani stariji od mene? Puno vas. Dobro. Tko je između 50. i 57. Između 40. i 50. Između 30. i 40. Između 20. i 30.
Ima li kao mlađi od 20? Dobro, još jedno dizanje ruku. Dakle, ako nekako naše obrazovanje svrstamo u tri kategorije, nije bitna razina obrazovanja, nego onako generalno područje, možemo reći da smo svi ili iz nekakvih prirodnih znanosti, ili iz nekakvih tehničkih znanosti, ili iz nekakvih društvenih znanosti. Znači, prirodne znanosti, fizika, kemija, biologija, medicina, kako dalje, da vidim ruke. Da. Sve je to međusobno povezano. Tehničke znanosti, inženjeri raznih vrsta. Dobro, društvene znanosti, uključujući teologiju. Dobro. Dakle, tako nekako smo podjednako zastupljeni. To pitam zato što je permakultura jedna disciplina koja nastoji sve to objediniti. A mi smo svi zbog svojeg obrazovanja na neki način uvjetovani onime na što smo više usmjereni. U ovome što sam čuo od Džine, u ovome što sam čuo od Zorana, čuo sam jako puno permakulture. Iako nisam pripadnik niti jedne organizirane religije, Sveti Franjo je moj omiljeni svetac, povijesna ličnost i na glasu kao ekološki svetac. Enciklika Laudato Si je jedna permakulturna enciklika. A etika permakulture je vrlo jednostavna. Možda bi čak se moglo reći da je jednostavnija od 10 Božjih zapovijedi. Briga za planet, znači ovaj naš zajednički dom, briga za ljude i pravedna raspodjela viškova između planeta i ljudi. Onaj ko dobro razumije i osjeća etiku permakulture, taj zna što mu je činiti u svakoj situaciji. Prvi i osnovni princip permakulture bi se mogao sažeti: surađuj s prirodom, ne radi protiv nje. Surađuj s prirodom, ne radi protiv nje. E sad, kako sam ja ovdje u dijaloga i kako bi se u ovih 5 fokularskih dijaloga ja svrstao tamo negdje u četvrti ili peti dijalog. Zanima me, vi koji ste u prvom, drugom, trećem krugu tih fokularskih dijaloga, što bi vi mene imali zapitati kad govorimo o zajedničkom domu? Onaj mikrofon tamo nije samo za Zdenka i voditelje, onaj mikrofon tamo je za bilo koga koji u skladu sa mjerama hoće friti bliže mikrofon i postaviti pitanje. Ajmo razgovarati. Bravo. Može? Naravno. Ako ja sam bila prisutna na jednom skupu ekoliste koji smo imali držali ovdje, dakle, skup organizacija koje svi se brinu i bore za jednu promjenu mentaliteta, tako da se nešto ublaži ove klimatske promjene. I tada ono što je mene jako upečatilo je baš jedan radikalni način življenja i prakticiranja u svom životu tih nekih načela koje su mene fascinirali. Primjer, ja znam da vi se ne vozite s sredstvima koje koriste fosilna goriva. I ako to učinite, onda to nekako nadoknadite, vratite prirodi. Evo, malo o tom, o toj radikalnosti, zašto to radite, za te mjere radikalno, želite probuditi svijest drugih ili zbog toga što je tako hitno pitanje. Da, odlično pitanje.
dobro, kao permakultura kao pokret je nastala negdje krajem 70. godina prošlog stoljeća, prvenstveno je se počela razvijati u Australiji i onda se počela po svijetu širiti, moglo bi se reći na nekakva tri razine. Dakle, permakultura je kao nekakva tehnička disciplina, slična arhitekturi, krajobraznoj arhitekturi, urbanizmu, koja se zapravo bavi skladnim životom čovjeka u prirodi, skladnim suživotom ljudi u prirodi. I u tom smislu permakultura je, recimo, jedna tehnička disciplina koja se usmjerava na projektiranje održivih sustava. Sustav može biti bilo što. Kućanstvo, neko naselje, selo, poljoprivredna proizvodnja, industrijska proizvodnja, cijela regija. Znači, to je jedna razina permakulture. Druga razina permakulture, to je društveni pokret koji je osmišljen da se širi svijetom na taj način da ljudi pohađaju vrlo intenzivnu dvotjednu edukaciju gdje uče o permakulturnoj etici i načelima, vrlo detaljno, i nakon toga radi nekakav konkretan projekt na tom tečaju. Nekakav konkretan, najčešće je to vlastita kuća i okućnica. I na taj način se permakultura širi od tamo negdje 70. godina prošlog stoljeća. Treća razina je način života. Znači, permakultura je način života u kojem oni koji tako žele živjeti, ja bih rekao da je bol glavni razlog zašto se to tako radi, ono radi. Ono što sam čuo da je Sveti Franjo osjećao, ja znam jako puno ljudi koje doslovno boli u vlastitom tijelu osjećaju kada vide na koji način čovjek iskorištava prirodu i na koji način čovjek iskorištava drugi ljudi. Doslovno ih boli. I zbog te boli moraju nešto napraviti da bi otklonili tu bolu. Tako, ako si vidjela nekakve, onako, ili čula za nekakva radikalna ponašanja, ja bih rekao da je to zbog toga. Ima li još pitanja? Evo, nema da ovako, kad si rekao da smo u dijalogu, kako ti vidiš, odnosno predlažeš korake zajedničkog djelovanja duhovnosti, permakulture, nas ljudi koji na jedan način pokušavamo brinuti o zajedničkom domu? Vrlo zanimljivo pitanje. Kao prvo, mislim da je zapravo jako drago što sam sada među katolicima. Zato što, kao prvo, jako sam impresioniran sa time što je enciklika izazvala u katoličkoj crkvi i zbog tradicionalne uloge koje katolička crkva ima u Hrvatskoj. Dakle, kako ja to vidim, vidim da bi se moglo puno, puno više. Mi na neki način sada živimo u vremenu posljedica. Dakle, više se ne radi što se tiče odnosa prema planetu, odnosa prema našem zajedničkom domu, odnosa prema našem zajedničkom životu na ovoj zemlji. Kad kažem našem, mislim na ljudsku vrstu, bez obzira na nacionalnost i vjersku pripadnost, na kojem kontinentu živi, ko su mu preci, tako dalje. Ali isto tako mislim i na sav život. Životinje, biljke i tako dalje. Antropocentrizam nas je doveo do
antropocena. Tako nazivaju geolozi ovu našu epoku, gdje se naš zajednički utjecaj vidi na cijelom planetu, na sve što je živo. Jednostavno smo tako dominantni i tako štetni kao ljudska vrsta. Kad kažem da živimo u vremenu posljedica, s obzirom da me povijest zanima, mislim da živimo i u vremenu posljedica koje itekako imaju veze sa katoličkom crkvom. Sveti Franjo je živio od 1181. ili druge, nije sigurno, do 1226. Znači, na prelasku iz 12. u 13. stoljeća. U 15. stoljeću je živio papa Nikola V. koji je bio bitno drugačiji od ovog sadašnjeg papa. On je 1452. Napisao portugalskim konkvistadorima, a poslije i španjolskim konkvistadorima, papinsku bulu, znači ispravu, kojom ih je uputio. I sad pazite riječi koje su u toj buli spomenute. Napasti, pronaći, zarobiti, savladati, podložiti sve pogane i saracene, sve neprijatelje Krista. Baciti u trajno robstvo, prisvojiti zemlje i iskoristiti ih za vlastiti profit. Dakle, ta papinska bula iz 1452. je dovela do ovoga što mi danas živimo. I ako je ono što je u katoličkoj crkvi kao nekakav pozitivni idealizam došlo do sadašnjosti i manifestiralo se kroz papinsku encikliku koja je bitno drugačija od ove bule iz 15. stoljeća. Na neki način se kroz ove stotine godina prenijela i odgovornost za to, jer ta papinska bula je direktno stvorila način razmišljanja, način ponašanja i zakonske sustave koji su doveli do širenja industrijske potrošačke civilizacije koja troši planet, do kolonijalizma, izrabljivanja, kapitalizma i potpuno je suprotna od onoga što ja poznam kao, recimo, socijalni nauk katoličke crkve ili, ne znam... Jedno pitanje, kako je dijalog. Možemo mikrofon tako da vas čuju. Da onda čuju. Ne, svim zajednicama. Jedno pitanje, prekidam, ispričavam se, koji su vladari bili do toga? Sumnjam da je vjera te bula imala te utjecaje, ali je nastala pod utjecajem vladara koji su postavili papu. Tako da je bitno koji su vladari bili, jer su neki koji su provodili, nije možda papu. Dobro, ok. Dakle, to je puno kompliciranije, ali mislim tamo se bira na isti način i onda i sad. Dakle, šta sam ja zapravo htio reći ukazujući na tu povijesnu činjenicu? Zapravo ima jako puno smisla da upravo katolici preuzmu nekakvu vodeću ulogu u onome što je potrebno učiniti za naš zajednički dom. I kao što ima puno smisla da se u Engleskoj razvija građanski, prosvjedni, nasilni pokret, jer je u Engleskoj potekao, u Engleskoj je krenula industrijska revolucija, u Engleskoj je krenula konzumeristička civilizacija. I ja se zapravo nadam, to je sad odgovor na tvoje pitanje,
da bi baš u Hrvatskoj mogli doći do tog jednog šireg saveza koji bi mogao napraviti puno više i koji bi bio daleko raznolikiji od toga da samo Franjevci rade nešto u vezi enciklike Laudato Si, ili da samo crkva radi nešto u vezi enciklike Laudato Si, nešto što bi moglo biti vrlo raznoliki opći društveni pokret. A mi u Hrvatskoj imamo zapravo, bez obzira na te nekakve planetarne okolnosti, koje skoro pa garantiraju da će, kad ovi ljudi koji su ovdje mlađi od 20 budu u mojim godinama, imati puno drugačiji život koji ga ja imam kad sam sada u ovim godinama. Dakle, ja se zapravo nadam jednom takvom širokom savezu u Hrvatskoj koji ne bi bio baziran na razlikama, nego na onome što su na nekakve zajedničke humanističke vrijednosti, uključujući i etiku permakulture. Zahvaljujem gospodin Nenadu Markoviću na njegovom dijaloškom nekakvom odgovoru na pitanja koje smo imali. Bilo bi sigurno puno toga za reći vezano to što ste napomenuli. Evo, ja moram priznati da svaki put kad odem u trgovinu, bila sam na jednom predavanju kad je bilo u Križevcima i dirnulo me taj jedna svijest, svaka vrećica, to sam znala i prije. Ali svaki put kad posegnem za tom vrećicom, moram razmisliti. Imam li druga mogućnost da te stvari koje sam kupila ne uzmem vrećicu, nego da ih odnesem ili u rukama ako sam zaboravila krpenu. Evo, meni je puno pomoglo to da počnem od sebe, od onog najmanjeg, od onih malih stvari koje radimo, da svaka mala stvar mora biti doprinos velikim tim projektima. Ako ne krenemo od sebe, mi one velike stvari ne možemo očekivati da će se realizirati. Evo, svako na kraju. Sada bi zamolili Dijanu i Petra Fabijan. Petar je ujedno i predsjednik Udruge ekonomije zajedništva u Hrvatskoj. Evo da nam kažu malo o njihovim iskustvima, kako oni pokušaju živjeti na taj način. Pozdrav svima. Znači, ja sam Petar, tu sam iz Križevaca, domaći. Bio sam poduzetnik do 2015. godine, 20 godina iskustva sam natukao u tih. I ono što me je poduzetništvo najviše naučilo u tih 20 godina je bilo to da znam šta ne želim i u kakvom sustavu ne želim živjeti i za kakve vrijednosti ne želim živjeti, i to je prvo i osnovno. Taman 2015. je ciklika izašla. Ja sam ostao bez posla. Zaposlio sam se u Udruzi za ekonomija zajedništva. I ekonomija zajedništva, čisto ukratko za nekog ko ne zna, je pokret globalni u svim državama svijeta. Nastao je 1991. Gina ga je spomenula, jer je nastao isto karizmom jedinstva pokreta Fukolara. Kiara Lubik je bila osnivačica. I nastao je zbog siromaštva, odnosno ne zbog siromaštva, jer siromaštvo uvijek postojalo, nego zbog velikih razlika između bogatih i siromašnih, koje nikad u povijesti nije bilo tako kako je sad povijest čovječanstva. Negdje sam slučao, i Gino je izjavio jedan put da je najveća razlika, da je razlika u plaći između siromaha i rimskog cara tada bila manja nego između prosječne plaće i između prosječne plaće i ovih velikih plaća, što si menadžeri recimo isplaćuju. Osnova života ekonomije zajedništva, znači to je pokret, nije da imamo neke članske iskaznice i to, nego ili živiš te vrijednosti, to su, ajmo reći, normalne kršćanske vrijednosti koje živimo tak i tak u obitelji, u
doma, ali ona je namijenjena za to da se to razvije, da to živiš u poslu, da na poslu, ono, da si poduzetnik sa istim tim vrijednostima. Meni je uvijek, moram iskren biti, ja sam znači i tih 20 godina dok sam bio poduzetnik, sam bio poduzetnik ekonomije zajedništva, kružio sam se živjeti u tim vrijednostima, što su dosta moje, mojih kolega s kojima sam radio prepoznavali, uvijek su me pitali zašto nešto radi drugačije nego oni, ne? Ali mi je uvijek u ekonomiji zajedništva falio taj aspekt, taj nekako onako, brinuli smo se za ljude i za društvo, ali nije bilo brige o planetu, ne? Do enciklike. I onda je enciklika i nas u ekonomiji zajedništva inspirirala malo na brigu o zajedničkom planetu. I to je rezultiralo s jednim događajem koji se zove prophetic economy, proročka ekonomija bi se prevelo, koja je organizirala ekonomija zajedništva kao pokret globalno sa još drugim organizacijama. Ideja je bila okupljenje osoba i inicijativa koje su već aktivne na polju zaštite planete. Prvi takav događaj je bio prije 2 godine, čini mi se, u Rimu, studenom. I bilo je stvarno prekrasno. Bilo nas jedno 10 iz Hrvatske, jako smo se inspirirali. Jer je bilo onako od izviđača koji rade svoje akcije za brigu o planetu, do poduzetnika, mladih, starih. Govornici su bili poznati, Jeffrey Sachs, poznati profesor sa, ne znam kojeg se uči, što je točno. Uglavnom nas je to toliko inspiriralo da smo htjeli to prenijeti nekako i kod nas, u našu regiju, grad. Druga stvar koja je nastala posle prophetic ekonomija je Franjina ekonomija. Znači, možemo reći da je Franjina ekonomija sljedbenik proročke ekonomije. S velikom razlikom što se Franjina ekonomija, naravno, ne zove se Franjina po papi Franji, nego po Franju Asiškom, koji je očito svima inspiracija koji smo tu. Organiziranje za mlade od 18 do 35 godina i da, razlika je najveća uz prophetic ekonomije, tada radimo u suradnji sa papom Franjom taj događaj. I papa Franja je nekako osjetio da mladi od 18 do 35 godina su nigdje. Ne? Ovi su u školi, ovi poslije već rade, već vode svoja poduzeća, a ovi od 18 do 35 su onako studiraju, ali niko, ajmo reći, u društvu ih ne gleda. Ne? Franjina ekonomija će se događati 19. do 21. studenog. U Asiziju. Prva namjena je bila da bude u Asiziju, sad radi koronavirusa i svega toga će biti ipak online event. I jako su me inspirirala isto tema za taj event. Znači, ima 12 radnih sela, kako zovu radna sela, sa temama, na primjer, kak je samo naše ime, ekonomija zajedništva je, recimo, malo onako paradoksalno. To na prvu svako ko čuje od nas ekonomija zajedništva, svako malo ono, se zainteresira, je ono je paradoks. Ne? A tako su napravljene i ovih 12 sela, ajmo reći, 12 tematskih cjelina koje će se obrađivati na pravljenoj ekonomiji. I, na primjer, jedna tema će biti poljoprivreda i pravda. Isto onako, jedna tema će biti energija i siromaštvo. Upravljanje i dar. Upravljanje u smislu menedžiranja. Menedžment i dar. Rad i briga. U isto vrijeme. Nije isto, onako, obrađivat ćemo teme, nije isto raditi nešto zato da napraviš i završiš svog 8 sati. Kako ste vi rekli, ne? Kako ste se izrazili, da nije dovoljno, ono, ipak je briga jedan korak više
od samog tog moram izvršiti svoje zadatke. Da, mi smo sad recimo članovi tog pokreta u Hrvatskoj organizirali udrugu, Udruga za ekonomiju zajedništva. Gdje sam ja zaposlen. Pričao sam kako nas je Prophetic Economy jako inspirirao. I recimo, napravili smo event već drugu godinu za redom, osnaživanje lokalnih zajednica. Prve godine smo ga radili sami u našoj organizaciji, gdje smo na kraju krajeva i sreli hrvatsku permakulturu i puno još drugih aktivista zelenih. Ove godine smo radili u suradnji skupa sa njima. I mogu reći da tu u Križevcima smo u Marijapolju to organizirali. Okupili smo 16 različitih organizacija koje se bave tom problematikom. I da, ništa, evo, samo za kraj bih rekao da sam se jako inspirirao sa tvojim, kako si rekao, čak bi bilo prirodno da hrišćanstvo nekako tajlo, da si i tu brigu, da mi budemo ti koji ćemo to jezati stvarno. Ono, nekako mi se čini da Laudato Si baš ima tu neku karizmu, nekakvu zajednički pišebran od kojeg svi možemo stati. Muslimani i rodi, oni nevjerici, vjernici, svi. Eto toliko. Mislim da je meni sad najteže. Moram biti za kraj. Znači, da, nisam baš neki govornik pred ljudima i to. Pa ja bih htjela reći da sam ja 2015. godine bila pozvana preko Udruge za ekonomiju zajedništva projekt u Argentinu. Trebala sam voditi mladih iz Hrvatske. Na 14 dana trebala sam ostaviti muža, sina i otići. I to sam napravila, s obzirom da sam i bila bez posla, i sam radila. I mogu vam reći da sam bila jako onako ne u psihičkim i fizičkim dobrom stanju. I bila sam jako razočarana i sa kršćanskom crkvom i kako ono ne vidi jedno sa prirodom, to me jako, jako... Baš mi je bilo teško, baš sam proživljavala s tim onako jedan sukob unutar samo u sebi. I ne bi vjerovali za vrijeme boravka tamo, kad sam tamo boravili, prvo je došla jedna popularina koja nam održava predavanje i izvukla valjda od svih živih pape, ne znam, su bili nešto o prirodi i povezanosti čovjeka i prirode. Ona je to sve pocrtala i sve stavila van. Između ostalo ti ste i klaru, neke klarine misli. Tako, i onda da bi se to sve zaokružilo je papa par dana izašla je tako. S tim da kad sam ja išla u Argentinu, znate one teorije zavjere i to sve, GMO, to ne postoji, to nije tako kako se priča i to je sve tako bilo, znači nije ništa bila teorija zavjera, stvarno ono, onak da se držiš za glavu i da ne vjeruješ šta mi radimo u ime znanosti, od tog svog nekog puta samo ga vidimo ovako i mislimo da je dobro. Tako da, eto, tome je nekako me to i osnažilo i ohrabrilo da se vratim doma i da znam što mi je činiti. Nisam te struke, ali sam se bacila u vrt, još uvijek se mučim, još uvijek mi je teško. Ali ja poštujem te gube, ja poštujem one korove koje rastu. I tak, nadam se da ću ja doći ovoga, da ću ja biti onako zadovoljna sa svojim radom kako to treba, poštujući svaku gubu i svaku trafku. Ali da to bude nekako malo bolje. I povezali smo se sa drugim farmerima. Jasno nam je bilo onako naše poduzeća ideja ovo društva. Da više ne bi, ako ćemo ikad ići nešto raditi, ne bi više išli u tom smjeru. S obzirom da isto, kako Nenad živi permakulturu, mi živimo ekonomiju zajedništva i da bi se ekonomija zajedništva ostvarila u pravnom
jedini način na koji treba poslovati, odnosno koji bi bio u skladu sa principima življenja novije zajedništva je zadruga. Tako da, evo, 5 godina maštamo o toj zadruzi, već smo se, pa što se tu već izdogađalo, promijenili smo se, došli smo ono tako, to se mijenja, ali ne odustajemo i to je to. Osjećamo to kao poziv. Nije jednostavno, jako je teško, ali nije. Stigli smo do kraja. Hvala svima na svim koracima, naporima koje činimo svako na svom području kako bi ova naša zemlja bila ljepša, bogata i dom gdje možemo svi lijepo i dobro živjeti. A također se zahvaljujem svim izlagačima, svim govornicima za ovaj iskreni, duboki, promišljeni razgovor, dijalog o različitosti, koji zapravo je, možemo reći, jedna među početnim etapama rasta hoda, koje treba otvoriti još druge razgovore, ali još iznad toga, ono što je rečeno, zajednički pod, zajedničko djelovanje, jer samo to donosi smisao i radost onoga što jesmo, vjerodostojnost u življenju naših ideala. Hvala vam svima. Evo, da ne bi sada se razišli bez domjenka, pozivamo sve na druženje, naravno da ne budemo preblizu, da se pridržavamo u distance. Cetropija ima jedno pitanje, slušamo. A imam malo više komentar, mogu reći da sam malo... Dođite! Ima čujete? Ne. Zbog drugih. Internet. Dobro. Nije pitanje, samo je komentar, mogu reći da sam malo isprovocirana. Ovoga, eto, malo više. Nekim tvrdnjama koje su ovdje izrečene i osobno pretjerano naglašavanje ekologije ne smatram ispravnim putom. Ono treba postojati, ali mi zaboravljamo da Isus Hrist je došao iz spasenja planeta i zemlje, tako da je došao iz spasenja čovjeka. I na našoj zemlji će biti na tim kakvom esotološkom kontekstu, jer naša domovina je na nebesima, nije domovina na zemlji. Mi se za zemlju trebamo brinuti, ali ne išli mislo da to postane smisao nečijeg života, jer zemlja nije naš smisao. Tako da, evo, ja znam da onaj ko nema perspektivu vječnog života, sav svoj smjerenje je vezano za ovaj ovdje život i za ovu bulu papinu moraju se staviti u kontekst. 1452. 1453. pada Konstantinopol od strane takve ekipe koje je bula, koje je bula protiv, ajmo reći, protiv koje je bula usmjerena. Tako da nije to samo tako, evo. Ali mislim da bi bilo u redu onda izvući šta su i drugi govorili u istom kontekstu. Jer reći da je katolička crkva na neki način izravni kriva za ekološku krizu sad je malo stvarno dovedena. I još jedna stvar, nismo ne spomenuo, klimatske promjene postoje, ali što je sa promjenama klimatskim koje ljudi rade namjerno? Znači oni koji imaju mogućnost upravljanja, nažalost utjecati na vremenske prilike i neprilike, i mi možemo saditi ne znam što, ali ako on upravlja vremenskim prilikama i namjerno izaziva sušu, namjerno izaziva ovo ili ono, mi tu ne možemo ništa. To nije pitanje odnosa nas kao pojedinaca prema planeti Zemlji, nego je nažalost pitanje odnosa onih koji imaju moć prema onima koji nemaju moć i u stvari je kontrola vremena postala vrlo moćno oružje. Tako da taj kontekst klimatskih promjena je svega i ne bi se složila s vama da malo znanstvenika smatra da je ta priča prilično šuplja. To smatraju mainstream znanstvenici, a ovi drugi nemaju pristup medijima, kao što znate da i za mnoge druge stvari oni koji nisu
u skladu s onim što je mainstream, nikad neće dobiti mogućnost javnosti, niti će dobiti mogućnost objavljivanja po znanstvenim časopisima koji su isto, nažalost, vrlo kontrolirani i cenzurirani. Tako da ima tu puno toga što mi nismo dotakli, ali Bože moj, nije mjesta za sve to tako. Hvala. Sve moguće, pa evo, molimo onda da gradimo pomogne u svim tim promjenama, da molimo zajedno sa novom dušom, s novim srcem i gledati, učiniti, djelovati i znati oprostiti. A sada, evo. Upravo ovo, zahvaljujem se sestri Fili, na interventu vidimo koliko je provokativan ovaj dijalog i potiče nas na razgovor i međusobno upoznavanje i razumijevanje. No, kako je na jedan način vrijeme isteklo, ostaje nam onaj naš razgovor sada za stolom. Pa evo, dobar tebi, ovako nam svima. Ja ovdje se nastavim.